Između Jadranskog mora i obronaka Kapele i Velebita nalazi se jedan od najstarijih gradova u Hrvatskoj, a bogata turistička ponuda čini ga jednom od najpoželjnijih destinacija za odmor. Kada na brdu ugledate tvrđavu obasjanu suncem, a u daljini beskrajno morsko plavetnilo, stigli ste u Senj. Prepoznatljivi simbol Senja je upravo tvrđava Nehaj, izgrađena davne 1558. godine. Oko tvrđave Nehaj prostire se istoimeni park koji raspolaže lijepim šetnicama i impresivnim pogledom na starogradsku jezgru. Unutar zidina se nalazi oko 100 puškarnica i 11 velikih topovskih otvora. Postavljena je zbirka Senjski uskoci i Senjska primorska kapetanija. Na ulazu u grad Senj nalaze se velika kamena vrata koja označavaju mjesto na kojem završava Jozefina, cesta od Karlovca do Senja koju je dao izgraditi car Josip II. Podno Velebita priroda je stvorila mnoštvo uvala, a svaka od njih je posebna, pa vam ne preostaje nego odabrati onu koja vam najviše odgovara i ovdje provesti dan uživajući u mirisu mediteranskog bilja. Brojne aktivnosti kojima se možete baviti tijekom boravka na senjskom području zadovoljit će i najzahtjevnije ljubitelje aktivnog odmora. Senj i senjsko područje svojim klimatskim uvjetima i konfiguracijom terena idealna je destinacija za biciklizam tijekom cijele godine. Vožnja biciklom uvijek je zanimljiva, a brdske staze Senja prilagođene su različitim tipovima biciklista, ovisno o želji, kondiciji i društvu. Ne propustite posjetiti Nacionalni park Sjeverni Velebit i uživati u ljepotama ove prekrasne i moćne planine. Želite li provesti više dana na ovoj prekrasnoj destinaciji, birajte smještaj po vašoj želji, od hotela sa 4 zvjezdice, vila, apartmana, kuća za odmor ili kampova. Ova čarobna destinacija s ugodnom klimom tijekom cijele godine pruža neprocjenjive doživljaje bez obzira jeste li pustolov, sportaš ili jednostavno ljubitelj prirode.